kraj školske godine prema onom našem redigiranom planu koji smo mi dostavili je u trećoj sedmici mjeseca juna. Dakle, on neće biti prolongiran zbog ovih odgađanja nastave, nego ćemo mi takozvanu intenzivnu nastavu uspjeti nadoknaditi to u predviđenim terminima. Mi smo se naravno informirali, znamo da imamo na Dubravama u kolektivnom smještaju nekoliko učenika i u Kiseljaku također imamo u kolektivnom smještaju nekoliko učenika. Dogovorili smo da ta djeca iz Dubrava idu u osnovnu školu u Dubravama. Dogovorili smo sa tamošnjim upravama u toj školi, sa tamošnjim upravom da pohađaju nastavu u toj školi, a djeca koja je smještena u Kiseljaku da idu u osnovnu školu Kiseljaku.